Znači, evo nas u mangrovim šumama, u mangrovoj džungli. 100 bahti, 20 kuna ulaznica. Puteljak tu je betonski napravljen, staza. I ima, ne znam, par kilometara. Ja sam tu prvi ujutro, su se iznenadili kad sam došao. Čujete zvukove prašume, ptice neke, nešto. Još nisam došao do onih pravih mangrova gdje imaju ono korijenje vani, ali evo tu vam malo dočaravam kako izgleda ta šuma, džungla. Kišna tropska šuma, ili kako se to već zove. Idemo dalje pa ćemo vidjeti.